Pedeset i devet. Femti U pošti. Po postkonture. Gdje je najbliža pošta? Bur ar nermeste je Jeli daleko do najbliže pošte? Er det langt til nermeste gdje je najbliži poštanski sandučić? Bur armar er meste postkasse? Trebam nekoliko poštanskih marki. Jaj trenger et par frimarker. Za razglednicu i pismo. Til et kort et brev. Kolika je poštarina za Ameriku? Hva koster portoen til Amerika? Je težak paket? Hvor tung er pakken? Ga kan jeg sende den per luftpost? Će dok Hvor lenge tar det til det kommer? Gdje mogu telefonirati? Vur kan jeg telefonera? Gdje je najbliža telefonska govornica? Vur er nærmeste telefonkiosk? Imate li telefonske kartice? Har du telefonkort? Imate li telefonski imenik? Har du telefonkatalog? Vet du predbroj za Austria? Vet du landskoden til Østerrike? Ću. Et øyeblikk, jeg skal sjekke. Je Linjen er alltid opptatt.